Da li su narcisi sposobni da svoje prirodne manipulativne sklonosti zanemare i zavole svim srcem ili je sve što izgovaraju samo laž i sve što čine samo manipulacija? Da li narcisi vole? Da li narcisi mogu da zavole? Odgovor je kratko i jasno ne. Prava ljubav i narcizam su nespojivi. Jedan od velikih problema kod narcisa je nesposobnost uspostavljanja i vođenja zdravih veza i odnosa nemogućnost izražavanja ljubavi zaista ide ruku pod ruku s ovim poremećajem borba za izgradnju uravnoteženih odnosa ne odnosi se samo na romantične veze već se može ticati i prijateljstava porodičnih veza ali i profesionalnog života ovaj zabrinjavajući poremećaj ličnosti znači da ljudi koji pate od njega nisu u stanju pokazati ljubav jer njihov prenaduvani ego i osjećaj važnosti znači da im nedostaje empatija i da se bore da izraze pozitivna osjećanja iako njihovo naizgled visoko samopoštovanje najčešće nije ništa drugo do maska, ovakva fasada ih sprečava da u potpunosti dožive romantične odnose i prihvate ljude onakvima kakvi jesu. Istina je da narcis nikada neće biti ispunjen u vezi. Nezadovoljstvo je njihov najveći neprijatelj i budući da je u osnovi njihovog poremećaja, svakodnevno se suočavaju sa tim osjećajem. Odnosi su komplikovani, to je sigurno, i da bi oni dugoročno funkcionisali moraju se praviti ustupci i kompromisi. Međutim, da biste napravili te važne ustupke, morate iskreno brinuti o osjećanjima svog romantičnog partnera i poštovati ga. Očigledno, ovo nije nešto što narcisoidni partner može učiniti jer sebe smatra mnogo važnijim od bilo koga drugog, što znači da njihove potrebe moraju imati prioritet. Za njih su one sve što je bitno i koliko god se neko trudio da to promijeni, neće uspjeti. Nažalost, nikada nećete biti dovoljno dobri za narcisa. Ljudi koji pate od ovog poremećaja vole se osjećati nedodirljivima i potrebno im je da drugi vjeruju da žive fantastične živote. Njihov kompleks superiornosti i potreba da osjete divljenje, znači da nikada neće biti zadovoljni u odnosima i da će uvijek željati da promijene nešto kod svog partnera, bilo da je to njihov fizički izgled ili čak njihova uvjerenja. Tužna stvar je, koliko god se njihovi partneri trudili, oni nikada neće biti dovoljno dobri u očima narcisa i nikada neće moći ispuniti njihova očekivanja i zahtjeve. Narcisi su osobe koje ne obraćaju mnogo pažnje na sreću svog partnera i uvijek se fokusiraju samo na sebe, što ih čini vrlo lošim partnerima. U njihovim očima jedino je važno njihovo gledište, što znači da nisu voljni da se promijene ili ulože napore neophodne da sačuvaju nečija osjećanja. Ako ste ikada bili u vezi sa narcisom, sigurno već znate da oni nisu u stanju da razmatraju drugu osobu, odnosno nisu voljni da je zaista upoznaju, ovi ljudi zapravo nemaju kapacitet da prihvate druge ljude. Vjerovatno ćete se također prisjetiti kako ste se osjećali napušteno i kako je izostala njihova podrška u trenucima kada vam je bila potrebna, uprkos tome što ste im se obratili za pomoć. Ljubav je za njih roba, jednostavno sredstvo za postizanje cilja. Prava ljubav ne postoji za ove ljude i ako pokušaju usvrditi drugačije i ispovijedati svoja osjećanja prema vama, prihvatite njihove riječi sa velikom rezervom jer narcisi lažu da bi dobili ono što žele. Zaista, kako bi izgledali i kako bi se osjećali dobro, oni će učiniti sve i svašta što znači da morate biti na oprezu. Ovi ljudi su zastrašujuće sebični i ako vjeruju da će im veze sa nekim na neki način koristiti, neće se suzdržavati od lažiranja ljubavi. U najtežim slučajevima za neke od njih se zna da vrlo lako ulaze u brakove kako bi dobili ono što žele, iako iz pogrešnih razloga. Da, pogodili ste, bitnija im je praktična strana nego je emocije. Šta treba da uradite ako neko sa narcisoidnom ličnošću tvrdi da vas voli? Koliko god to brutalno zvučalo, morate uključiti svoj mozak i shvatiti da vas narcis pokušava iskoristiti. A zaključak je da ovakve ličnosti nisu opremljene da vode zdrave i ispunjene odnose, pa ako izlazite sa narcisoidnom osobom, bez sumnje ste u toksičnoj vezi. Iako možda ne želite da povrijedite osjećanja svog partnera, morate sebe staviti na prvo mjesto i odlučiti šta je najbolje za vas. Ako želite da budete cijenjeni i prihvaćeni takvi kakvi jeste, najbolje je da se udaljite i odvojite malo vremena da obnovite svoje samopouzdanje i samopoštovanje. Ni slučajno ne razmatrajte mogućnost da se vi promijenite radi narcisa. Naše osobine ličnosti čine suštinski dio našeg identiteta i ne mogu se tek tako lako promijeniti radi nekog drugog, ako vjerujete da ste s nekim ko ima navedene osobine, morate ozbiljno razmisliti o svojoj budućnosti i o tome što želite za sebe. Što se tiče narcisa, morate ostati vjerni sebi i izbjegavati romantične veze sa ovakvim ljudima kako biste sebe poštedjeli slomljenog srca.